Tkivo se jedino mijenja pod nekakvim opterećenjem i silama. Misliš da će ti masaža leđa pomoći ako stalno ovako radiš, stišćeš, nemoj se varati, dakle, nije bitno da odeš na masažu ako imaš bolove u leđima, nego da ojačaš te okolne mišiće kako bi prokrvio taj dio gdje te boli, kako bi se ti živci oslobodili da bolje kližu i da su bolje prihranjeni. Uporno stišćemo, joj stisnite me, joj daj me to izmasiraj, neće apsolutno ništa donijeti, osim što ćete se nežicirati međusobno, jer se morate svakih sat ili dva nešto tu tiskati, stiskati, apsolutno nećete ništa promijeniti na tkivu. Tkivo se jedino mijenja pod nekakvim opterećenjem i silama. Dakle, zato uzmete nekakvo opterećenje u obliku utega, bučice nekakve, elastike i radite te mišiće. Uzmite 2 ili 3 vježbe koje vam odgovaraju, koje ne nanose nekakvu ružnu bol i onda pogledajte sutra, preksutra kako se osjećate. Ne morate nužno raditi 2 do 3 puta dnevno, što većina vidim da griješi. Jedanput u svakih nekakvih 2 dana je sasvim ok, ali konkretno. I dajte si vremena 10-15 dana i vidjet ćete kakav ćete imati rezultat. Puno će vas manje boliti lopatice, leđa ili bilo koji dio tijela koji osjetite nelagodu. Ako želite još ovakvih savjeta, obavezno komentirajte leđa i poslat ćemo vam besplatan vodič.